našoj zemlji kultura nikad nije jako visoko kotirala. Postoji jedan manji sloj ljudi koji ima naviku odlaska u kazališta. Djecu se obično privodi u kazalište. Mi smo cijelo vrijeme pokušavali autorskim predstavama nekako pratiti probleme odrastanja, biti dovoljno atraktivni, da služimo odgoju uz umjetnost. Tako da smo nekako uspijevali preživjeti, premda nije nikad bilo lako. Ali sada, kad će ljudi biti elementarno egzistencijalno ugroženi, kad će razmišljati o tome da li će moći kupiti hranu, odjeću ili nešto, ja zaista ne znam koji će to broj ljudi još odvojiti novce za odlazak u kazalište i za kulturne sadržaje. Ja sam dramaturginja i dramska pedagoginja i jednim i drugim se bavim već 20 godina. Trenutno se nalazim u situaciji da sam do lipnja trebala raditi 4 projekta i u ovom trenutku zapravo ne znam što će se dogoditi s njima. Hoće li se kazališna sezona uopće uspjeti uspostaviti ove godine ili ćemo to morati čekati jesen, ko zna. Nisam jedina u ovoj situaciji, u toj situaciji nalazi se zapravo jedan nezavidan dio nezavisne scene. Znači, svi koji na neki način rade kulturna događanja koja su trebali raditi sad u narednih nekoliko mjeseci su ostali bez posla. To je riječ o izvođačima, autorima, administrativnom osoblju, tehničkom osoblju. To je ogroman broj ljudi koji proizvodi veliki broj događanja i koji trenutno, dok se stvar ne popravi, ne rade. Mi smo Kunsatra kao udrugu osnovali prije nešto više od godinu dana. Želja nam je bila da uspostavimo jedan prostor na nezavisnoj sceni gdje bi se mogli realizirati projekti koji nužno ne nastaju unutar institucionalnih okvira, što je jako bitno za cjelokupnu kazališnu scenu. Teatar Tirena je profesionalno kazalište za djecu i mlade, znači mi radimo predstave s profesionalnim glumcima, ali imamo i dramski studio sa 24 grupe na 8 lokacija u gradu Zagrebu, a preko ljeta organiziramo manifestaciju Kazališni kamp, znači niz kazališnih radionica. U Egiptu djeluje ovog časa 7 zaposlenih, stalno zaposlenih, imamo nešto ugovor na djelu i tako dalje. I imamo preko 70 honorarnih. Po prilici jedno 100 ljudi surađuje sa Teatrom Exit. I svi oni će ostati, osim eventualno zaposlenika, bez primanja, sigurno. A upitno i sa zaposlenicima, s obzirom na vrijeme koje je ispred nas. Jednostavno su nam već 2 mjeseca zbog psihološkog elementa počele škole otkazivati. Jedino sa čim se mogu porediti je zapravo neka od prethodnih sezona. I onda sam uzeo prošlogodišnju sezonu i od datuma, znači 12.3. kada smo prekinuli rad, pa do 31.6. Exit je u tom vremenu odigrao prošle godine 88 predstava. 88 predstava, od tih 88 predstava smo mi davali plaće, sve ostale troškove, honorare glumcima i tako dalje. Mi imamo 4 zaposlenih, a svi drugi naši suradnici su honorarni. Dakle, naš dramski studio trenutno ne može raditi, ne radi do daljnjega. Sve predstave su nam otkazane za sada do sredine 4. mjeseca, ali vrlo je izvjesno da je kazališna sezona gotova. I mi već sad u ovom trenutku imamo gotovo 50% manje predstava nego što smo imali prošle godine u ovo doba, zato što ono što je nažalost specifično za kazališta za djecu i mlade, nas je unesrećio i štrajk, zato što osim što su nam predstave otkazivane, dobrih mjesec i pol se zapravo nije uopće moglo ugovarati predstave. Tako da prošle sezone u ovom doba smo imali 120 izvedbi, a trenutno ih imamo 68. Od 21.12.2019. godine, kada je bila prva premijera u Kunsttheatru, do danas realizirali smo 6 samostalnih projekata. Realizirali smo 4 trajna gostovanja drugih nezavisnih umjetnika i imamo 5 projekata koji su u nižoj ili višoj fazi predprodukcije.
I zapravo sada kada smo u potpunosti ovladali Kunsttheaterom, odnosno ovim mehanizmom i na razini upravljanja prostora, na razini prijavljivanja na natječaje, zapravo sada moramo u potpunosti stati i čekati da sve ovo završi i krenuti iz početka. I ono što je pitanje, što se zapravo pitamo svaki dan je ta publika koju smo stekli i bez koje ništa od ovoga ne bi moglo postojati. Pitamo se hoće li se vratiti, dakle, nakon što sve ovo prođe, jer zapravo je jako teško steći kazališnu publiku u jednom nezavisnom prostoru koji se ne nalazi u centru grada. Doslovno smo se gerilski borili za svakog gledatelja. Međutim, to nije pitanje samo za nas, to je pitanje za cjelokupnu kulturnu scenu. Mi živimo od ulaznica, a treći mjesec je mjesec kada se najviše posjećuje kazalište. Znači, u jeku sezone smo morali prekinuti rad. I naravno, sada je pitanje kada ćemo početi. Sada smo potpuno stali. 16.3. kad je krizni stožer donio zabranu okupljanja i odlaska u školu, stao je naš dramski studio i naših 280 djece, a neizvjesno je da li ćemo u ovoj godini uopće nastaviti s radom. Ono što je nama problematično, nama hladni pogon niko nikada ne financira. Mi, ako i dobijemo donacije za projekt od Ministarstva kulture i od Grada Zagreba, mi dobijemo samo po projektu, mi dobijemo za izvedbu predstava. Dakle, plaće za organizaciju, za administraciju, prostor nam niko ne financira. U ovom trenu mi smo u najmu prostora, privatnog prostora, koji je 540 eura mjesečno. Mi nikad nismo bili u prilici dobiti u najam prostor od grada koji je uvijek u povoljnim, po povoljnim uvjetima, nego imamo dakle najam od privatne osobe koji mi sad moramo ispuniti. Do početka školske godine ostalo je 46 dana. Nisi bila vani 6 dana. Temperatura zraka iznosi ugodnih 25. Nove poruke. Če starci. Mi smo u ratu. Ovog časa je ovo rat. Neke druge vrste, ali je rat. U pravom ratu je, mobiliziraju se, uzmaju se i sredstva i ljudi. To znači da se jednostavno ljudi idu braniti i možda poginuti. I ne biti za to plaćeni. Ja mislim da bi cijeli javni sektor, osim zdravstvenih djelatnika, morao otići na minimalnu plaću, a pomoći onima koji zapravo, od čega živi javni sektor, to znači ovog časa su to nezavisni, firme koje zapošljavaju ljude i koji rade da bi platili porez, od čega javni sektor živi. Mjere koje sad donosi ministarstvo i Grad Zagreb do sada su ponudili da nam plate sredstva iz 2019. godine koje su trebali platiti do početka ove godine. Znači, plaćaju nam nešto što nam nisu do sada dali. Ta sredstva bi mi onako dobili. Što se nama pomaže? Tko će nama pomoći da platimo prostor? Da platimo ta 4 čovjeka koja su stalno zaposlena? Tko će nam pomoći da platimo dramske pedagoge koji nemaju od čega živjeti? Dokazati nešto. Mi nismo potpisali ugovore. Sve što je otkazano, kao što je već rečeno, vrlo je kod nas teško dokazati. I sada bi se mi mogli postaviti pitanje ili nam ovo sve trebalo, ili nam žao uopće smo krenuli u ovo, jer taman kad smo se osovili i stali na noge, nas je korona sve skupa pokosila. Ali moj stav je da nas niti korona neće pokolebati, da ćemo pričekati koliko bude trebalo i nakon toga ući ćemo u sljedeću, nadam se ne onu tamo, kazališnu sezonu, još jači i još bolji, i to je naša preporuka svima na nezavisnoj sceni, da iz ovoga naučimo što je više moguće i da se vratimo svojim poslovima kada to bude moguće. Ja radim u profesiji, odnosno profesijama u kojima ta nesigurnost postoji uvijek. Međutim, kad radite 20-ak godina, nekako se naviknete na tu nesigurnost jer uvijek nešto dolazi. Mislim, ako pošteno radite, onda se tako kroz godine i stvaraju neke kombinacije, neki suradnici i računate da ćete neke poslove dobiti. Naravno, nikad to ne možete znati. Međutim, već dugo nisam bila u situaciji, možda od vremena kad
kad sam bila jako, jako mlada, da zaista ne znam što ću raditi sljedećih 6 mjeseci i hoću li uspjeti išta u tih 6 mjeseci zaraditi. To je prilično zastrašujuća situacija u ovom trenutku. Sad smo u jednoj dosta zanimljivoj situaciji gdje smo se svi okrenuli konzumaciji kulturnih sadržaja. Ljudi masovno gledaju filmove, gledaju serije, sluša se glazba, čitaju se knjige. Dakle, svi smo se okrenuli i konzumiraju zapravo raznih oblika kulturnih sadržaja i dosta kazališta što javnih, što privatnih u Hrvatskoj, pa i tako i šire, trenutno nude razne oblike sadržaja online besplatno. Dakle, mi koji smo u stvari u najgoroj situaciji se trenutno stvarno trudimo što god se može da bi se nekako ono održao moral, jer smo svi svjesni koliko je užasno bitno ovo što Ines spomenula, mentalno zdravlje. Međutim, većinom, kažem, to svi radimo pro bono. Mi smo isto osmislili nekakav program i sad kad to sve završi, mi se nekako nadamo da će se uzeti u obzir što je bilo užasno bitno za održavanje nekakve ono normalnosti, a to je kultura. Živjela!